Dragi ljudi, Pfizer je izjavio tko vam je kriv što ste se cijepili. Pustit ću vam screen u komentarima. Pfizer je službeno izjavio nitko vas nije tjerao da se cijepite našim eksperimentom mRNA cjepivom. I to vam govori sve o toj mafiji, o tim luđacima, globalističkim centrima moći, Big Pharma kojoj do ničega nije stalo nego do profita, do milijarde milijarda koje okreću zarade, a mnogi mi mislimo da je još tu puno toga posrijedi, ne samo zarada, nego uistinu uništenje zdravlja ljudi. Nažalost, i mnogi ljudi će izgubiti život zato jer su vjerovali Big Pharma i korona kartelu i pandemijskoj interesnoj skupini. I sad imamo situaciju, pazite, Pfizer to izjavljuje, Pfizer koji kaže, dakle, nitko vas nije tjerao da se cijepite, te isti Pfizer koji u Hrvatskoj platio $60 milijuna nagodbe jer nisu htjeli ići na sud zato jer su podmićivali liječnike, lagali su u spojavama lijekova, vodili su liječnike navodno na elitne kurve, trošili su desetke i desetke tisuća dolara na skupocjene večere, na desetke tisuće dolara na skupocjene izlete, sve sa hrvatskim liječnicima kako bi liječnici koristili njihove proizvode koji nisu bili dobri, koji su naštetili zdravlju mnogih građana u Republici Hrvatskoj. To je Pfizer. Te isti Pfizer je platio u Americi $2.3 milijarde kazne. Puštam vam i to sve u komentarima. Dakle, koruptivna hobotnica, mafija, koja toliko nanosi zla društvu, $2.3 milijarde je Pfizer platio, dakle, u Sjedinjenim Američkim Državama, samo da izbjegne masovne tužbe radi toga jer su podmićivali liječnike, jer su lagali, iskrivljavali istinu i govorili laži o svojim proizvodima Big Pharma. Te isti Pfizer je platio $100 milijuna, sve ću vam pustiti u screenu u komentarima da možete pogledati, nagodbe da ne idu na sud radi svojih kvazi lijekova, radi laži obmana, cjepiva itd. I mi bi sad trebali vjerovati takvoj ekipi mafije s kojom, prema svim pisanju medija, jeli, i na internetu, i mi bi dakle trebali vjerovati kome? Ursuli Plenkoviću koji s njima surađuje, koji je njima pomogao krenuti milijarde i milijarde dolara. Moramo ih ugasiti, moramo Hrvatsku sačuvati kao oazu slobode, zemlju u kojoj, koja će biti slobodna od GMO otrova, zemlju u kojoj će svatko moći plaćati s kešom što god hoće i u kojoj nitko neće tjerati nikoga na nikakva suluda cijepljenja. Uspjećemo u to, ako budemo dovoljno vjerovali, uspjećemo ako ih se ne budemo plašili i uspjećemo ako se budemo držali zajedno. Pobjedit ćemo, vratit ćemo Hrvatsku.